Samancık içine... Ya Saman ne diyor dolazimiz Dubrovnika? Ja sam Mario Mandžukić, dolazim iz Slavonskog Broda. Kako to da voliš nogomet? Zato što sam vidio tetu da trenira, pa sam počeo voliti nogomet i trenira. Bravo, super. Kako to da imaš tako dobar odnos s navijačima? Navijači su mi uvijek bili bitni, zbog njih igramo nogomet. Uvijek sam davao sve od sebe na utakmicama i na treningu i oni to prepoznaju, tako da vjerojatno zbog toga sam imao uvijek dobar odnos. Tko ti je najdraži igrač na svijetu? Teško pitanje. Mandžukić. Ja? Kako to da si odlučio postati trener? Pa razmišljao sam o tome još prije nego što sam odlučio prestati igrati nogomet. U par navrata sam se sreo sa izbornikom Dalićem na utakmici reprezentacije i on mi jednom prilikom u stvari pitao me da li bi se htio priključiti stožeru u reprezentaciji. Prihvatio sam to odmah i da ne gubim vrijeme. Pa ćemo vidjeti kakav ću trener biti. Jesi jako navijao kad je bilo svjetsko prvenstvo u Rusiji? Jesam. Si gledao sve utakmice? Da. I navijao si stalno? Da. Super. Jesi bio budan kad sam zabio gol Engleskoj? Jesam. Bio si budan? Da. I cijelo vrijeme sam gledao. Evo, imam jedan poklon za tebe. Pa ti otvori i vidi šta je. Okej. Ja ću ti ovo pričuvati. Kopačke. Jesi to htio? Jesam. I šta piše na njima? Navio i hrvatska zastava. Ne. Imaš sad najljepše kopačke. A nema niko tako. I ovo isto. Gdje piše nebio, pa to je najbitnije. Tako.